Knjiga Jozue Nunova, glava prva. A po smrti Mojsija, sluge gospodnjega, reče gospod Jozui sinu Nunovu, sluzi Mojsijevu govoreći: Mojsije, sluga moj, umrije, zato sada ustani, prijeđi preko toga Jordana ti i sav taj narod u zemlju koju ja dajem sinovima Izraelovim. Svako mjesto na koje stupite stopama svojim dao sam vam, kao što rekoh Mojsiju. Od pustinje i od ovoga Libana do rijeke velike, rijeke Eufrata, sva zemlja Hetejska do velikoga mora na zapadu bit će međa vaša. Niko se neće održati pred tobom svega vijeka tvojega. S tobom ću biti kao što sam bio s Mojsijem, neću odstupiti od tebe niti ću te ostaviti. Budi slobodan i hrabar, jer ćeš ti predati tome narodu nasljedstvo, zemlju za koju sam se zakleo ocima njihovim da ću im je dati. Samo budi slobodan i hrabar da držiš i tvoriš sve po zakonu koji ti je zapovjedio Mojsije, sluga moj, ne odstupaj od njega ni na lijevo ni na desno, da bi napredovao kuda god pođeš. Neka se ne rastavlja od usta tvojih knjiga ovoga zakona, nego razmišljaj o njemu dan i noć, da držiš i tvoriš sve kako je u njemu zapisano, jer ćeš tada biti srećan na putevima svojim i tada ćeš napredovati. Nijesam li ti zapovjedio, budi slobodan i hrabar, ne boj se i ne plaši se, jer je s tobom gospod Bog tvoj kuda god ideš. Tada zapovjedi Jozua upraviteljima narodnim govoreći: Prođite kroz okol i zapovjedite narodu govoreći: Spremite sebi brašnjenice, jer ćete do tri dana prijeći preko Jordana da uđete i uzmete zemlju koju vam gospod Bog vaš daje u nasljedstvo. A plemenu Rubenovu i Gadovu i polovini plemena Manasijina reče Jozua govoreći: Opomenite se šta vam je zapovjedio Mojsije, sluga gospodnji, rekav: Gospod Bog vaš smiri vas i dade vam ovu zemlju. Žene vaše, djeca vaša i stoka vaša neka ostanu u zemlji koju vam dade Mojsije s ovu stranu Jordana. Vi pak prijeđite pod oružjem pred braćom svojom koji ste god za vojsku i pomozite im. Dokle ne smiri gospod i braću vašu kao vas i naslijede i oni zemlju koju im daje gospod Bog vaš, pa se onda vratite na nasljedstvo svoje koje vam je dao Mojsije, sluga gospodnji, s ovu stranu Jordana k istoku i držite ga. A oni odgovoriše Jozui govoreći: Što si nam god zapovjedio, činit ćemo i kuda nas god pošlješ, ići ćemo. Slušat ćemo te kao što smo slušali Mojsija, samo neka gospod Bog tvoj bude s tobom kao što je bio s Mojsijem. Ko bi se protivio tvojoj zapovijesti i ne bi slušao riječi tvojih u svemu što mu zapovjediš, neka se pogubi. Samo budi slobodan i hrabar.